Lijepi pozdrav iz studija Glas Amerike, ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Prva tema vodi nas na Capitol Hill, gdje danas počinje velika politička bitka oko saveznog proračuna. Predsjednik Obama je jučer poslao u Kongresu prijedlog proračuna za 2012. godinu za kojeg Bijela kuća tvrdi da sadrži velike i bolne uštede. Republikanci pak poručuju da to nije dovoljno. Ukoliko se dvije strane ne slože, idući bi mjesec američka vlada mogla obustaviti rad. Teška istina jest da će dovođenje ovog proračunskog manjka pod kontrolu tražiti velike žrtve. Sve se događa u vrijeme kada nacionalni dug dostiže povijesne proporcije, kada je moguće da bude veći od svega što se proizvede u Sjedinjenim Državama u cijeloj godini. Amerika je u crvenom više od 14 bilijuna dolara. I demokrati i republikanci obećavaju da će popraviti situaciju oko duga. Republikanski kongresnik Jeff Sessions. Možemo staviti deficit pod kontrolu, nije to nemoguće. Ukoliko to učinimo, zemlja će krenuti pravim putem. No 14 bilijuna dolara je nezamisliv dug. Ukoliko stavite novčanice od jednog dolara jednu na drugu, 14 bilijuna takvih novčanica pokriće 4 puta razdaljinu od zemlje do mjeseca. Američki dug je ove godine na putu da ostvari još jedan rekord, jer prema proračunskom prijedlogu predsjednika Obame nacionalni dug će rasti narednih 10 pa i više godina. Republikanski senator Mitch McConnell. Predsjednikov budžet je najjasniji znak do sada da on jednostavno ne uzima ozbiljno naše proračunske probleme. Plan predsjednika Obame predviđa uštede na stotine vladinih programa, ali malo čini na zaustavljanju zaduživanja. I još nešto. Veliki dio predloženih mjera štednje pogađa najviše američke radnike i njihove obitelji. Na primjer, predsjednik Obama je predložio smanjenje državne pomoći za grijanje u vrijednosti od 2,5 milijarde dolara, što će biti težak udarac za oko 3 milijuna siromašnih obitelji. Pomozite siromašnim ljudima i prestanite ukidati pomoć koja nam je potrebna. Rezovi će biti učinjeni skoro u svim sektorima, od zajmova za studente do sredstava za održavanje aerodroma, postrojenja za preradu pitke vode i druge infrastrukturne projekte. A oni Amerikanci koji zarađuju više od 200 tisuća dolara plaćat će veće poreze. Toliko smo duboko u dugu da predsjednik zaista mora napraviti duboke rezove. Na Capitol Hill danas će iz Bijele kuće otići direktor za proračun, a dočekuju ga republikanci koji predsjednik o budžetski prijedlog nazivaju dugom koji dolazi. Do prošle godine, nekada najveća automobilska firma na svijetu, General Motors, bio u velikim dugovima, baš kao američka vlada. No američka vlada je priskočila u pomoć General Motorsu, posao je krenuo i vidjet ćete, jako dobro. General Motors je ne samo vratio pozajmljeni novac od američke vlade, nego je počeo značajno zarađivati. Osobito u Kini, čije tržište postaje središnji dio poslovne strategije te kompanije, poručio izvršni direktor GM-a Daniel Akerson. General Motors je prodao više vozila u prošloj godini u Kini nego u Americi, što je prvi put u 102 godine u postojanju tvrtke da se prodaje više vozila izvan nego unutar Sjedinjenih Država. Samo u siječnju GM je imao veću prodaju za 22% nego u istom mjesecu prošle godine. U Kini je prodano 2 milijuna 350 tisuća vozila u 2010. godini, što je povećanje za 29% za General Motors. Inače, nakon izvanrednog poslovnog preokreta, 2 godine nakon bankrota, uprava kompanije odlučila je nagraditi većinu od 48 tisuća stalnih zaposlenika s 4 tisuće dolara bonusa. Procjenjuje se da će ukupna suma nagrada za 76 tisuća američkih djelatnika General Motorsa biti veća od 400 milijuna dolara. Za kraj, par riječi o Joshu Nesbitu, studentu američkog sveučilišta Stanford koji spašava živote u jednoj od najsiromašnijih afričkih zemalja, Malaviju. A kako on to radi? Tako što organizira program u kojem Amerikanci doniraju svoje stare mobitele, pomoću kojih stanovnici Malavija mogu biti u kontaktu s liječnicima i bolnicama kojih je iznimno malo u toj zemlji. Ako se samo 1% takvih sprava reciklira, može se skupiti novac za kupovinu novih aparata za milijun zdravstvenih djelatnika. A to opet znači da oko 50 milijuna ljudi u Africi može imati bolju liječničku njegu. Josh je za sada uspio osigurati bolju njegu za oko 3,5 milijuna ljudi u Malaviju. Ovom lijepom pričom o ovom sjajnom mladom čovjeku okončavamo naše druženje. Mnoga hvala, vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.